u tijeku je svjetsko prvenstvo u taekwondo freestylu. Hrvatska ima dva predstavnika u muškoj i ženskoj kategoriji. Za sportsku televiziju govore o dosadašnjem tijeku natjecanja. Ja sam Borna Pečko, natječem se u taekwondo freestylu. Trenutno sam peti na svjetskoj rang listi. Evo, trenutno se spremamo za jedno online prvenstvo svjetskog karaktera. Dakle, više natjecatelja iz različitih država iz cijelog svijeta natječe se zajedno u ovoj kategoriji. Završili smo s prvim krugom. Završio sam kao četvrti nakon prvog kruga, te sam s time dobio ulazak u finale. Također natjecala se i kolegica Tena Smiljanić, koja je završila sedma, također se kvalificirala za finale. Tako da sad, evo, snimali smo nastup za finale. Dakle, ovo natjecanje mi znači kao zamjena za svjetsko prvenstvo na kojem neću sudjelovati ove godine. Htio sam vidjeti kako stojim u svjetskoj konkurenciji na ovom natjecanju i nadam se što boljem rezultatu, nekoj medalji ili nečem sličnom. Puno mi je draže natjecati se uživo sa suparnicima u punoj dvorani, sa gledateljima, sa natjecateljima, također družiti se na natjecanjima sa ljudima iz drugih država koji inače ne vidim na domaćim natjecanjima, te bi bio jako sretan da se sve vrati u normalno stanje.